Dragi moji, život vam je puno lipši uz glazbu. Glazba je terapija. Veseli me da mogu ja svojim gitarom nekom uljepšati život. Svi mi želimo glazbenoj školi, slavnoj glazbenoj školi u Petrinji, sve najbolje. Novo vrijeme, nove instrumente i zato mogu reći samo... Zajedno za glazbenu. Zajedno za glazbenu. Zajedno za glazbenu. Zajedno za glazbenu.